A u N1 studiju uživo, kao što sam najavio, pozdravljam predsjednika Živog zida, eurozastupnika Ivana Vilibora Sinčića. Dobar dan, dobrodošli gospodine Sinčić. Zajedno smo pratili ovo što je govorila predsjednica Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa i podsmjeknuli ste se na onaj dio kad je govorila da je nemoguće da oni upare te kartice svih dužnosnika, da provjere, vide u njima što ima. Vi mislite da to nije nemoguće? Hvala vam na pozivu i pozdrav svim našim gledateljima. Pa da, nevjerojatno je, evo, gospođa Novaković je priznala da povjerenstvo upravlja sa 10.000 kartica, da svega 2 osobe time rukovode i da nema nikakvog softvera koji bi to olakšao. Mislim da je to skandalozno i zapravo govori sve o tome koliko povjerenstvo bi moglo pomoći u borbi protiv korupcije, a koliko malo mu se da resursa i malo alata. Tako da ne samo ono, nego i druge institucije, DORH i tako dalje, ne mogu niti zagristi, niti progutati, a kamoli probaviti korupciju u našoj zemlji i zato potvrđuje se ono što govorimo cijelo vrijeme. Dajmo novi kadar, nove ljude, nove zakone i idemo napokon ozbiljno se pozabaviti korupcijom. Ovo jednostavno nam pokazuje da se mi bavimo mrvicama. Vidite li tu namjeru vladajućih da ne daju više novca, više resursa takvom jednom tijelu, to na prvoj razini, onda na drugoj i ono sve što sa strane vlade dolazi prema povjerenstvu? Apsolutno. Oni idu u jednu sistematsku demontažu bilo kakvih alata borbe protiv korupcije. Nije to samo sa povjerenstvom, nego recimo sa Državnim uredom za reviziju. Ako se vratimo nekoliko godina unazad i gledamo izvješće glavnog državnog revizora u Saboru, vidjet ćemo da je kazao da je, mislim, 20% zaposlenih ide u mirovinu kroz par godina. I zato svake godine smanjuju opseg i složenost posla koji obavljaju. Dakle, kontrola nad javnim novcem je zapravo sve slabija. To nije dobro. Mi moramo ojačati tu instituciju, povjerenstvo, totalno rekonstruirati DORH, druge institucije ako se hoćemo ozbiljno boriti protiv korupcije. Inače, to sve ono što sam govorio u Europskom parlamentu, gospodin Plenković samo deklarativno se bori protiv korupcije, u praksi je to nešto sasvim drugo. To govorite i u varijanti da tu pod lupu dođu i vaši zastupnici i vi. Mislim da su tu spomenuli gospodina Vucelića, da je on isto predmet tu neke odluke bio. Pa da, to je neka greška bila u proceduri, ja sam s time upoznat, gospodin Vucelić mi je rekao, prema svima trebaju biti isti kriteriji. Dakle, ko nije upisao da je mason, neka izvoli pisati da je mason, ko ima neku drugu grešku, neka to ide u javnost. Idemo svi dignuti standarde i ajmo biti pošteni prema svima, ali onda prema svima jednako. Pitali su prije ministra uprave Malenicu, je li ovo što premijer na Upravnom sudu se žali na ove odluke povjerenstva koje se njega tiču i ganja, da tako kažem, svoje osobne pravne ratove na sudovima, pritisak na povjerenstvo. On kaže ne, premijer kao i svaka osoba ima pravo uložiti pravni lijek na odluku s kojom se ne slaže. Da, njegovo je pravo da se žali, odnosno da digne tužbu na Upravnom sudu po nekoj odluci povjerenstva. Gledajte, pošto on jest premijer i kad vidimo brzinu rješavanja toga, znamo da su dosta veliki zastoji na upravnim sudovima, možda možemo tu iščitati između redova da je neko povukao veze. Ne bih htio vjerovati da je tako. Pratit ćemo slučaj dalje. Dobro, spomenuli ste sami masone, imali smo tu aferu, zapravo ona još uvijek traje. Rekla je nešto i gospođa Novaković o tome da još traje istraga, da će vidjeti što učiniti. Kažete, ako je neko mason, treba to upisati. A može li biti mason s obzirom na te javne dužnosti koje obavlja? Ne može biti mason. Zašto? Zato što ljudi koji su članovi masonskih loža daju zakletvu svojoj braći i njihova braća su im uvijek ispred svega druga. Ispred Ustava, ispred zakona i takve osobe ne mogu obavljati dužnosničke poslove, pogotovo ne mogu biti glavni državni odvjetnik, ne znam, premijer i druge takve stvari. Ono što je ovdje skandalozno, ja ne vjerujem kad je gospodin Plenković, gospodin Bošnjaković kazao da nisu znali da je gospodin Jelenić član te lože, tada tog velikog korijenta Hrvatske, a danas neke druge čije ime skriva. Ja vjerujem da su oni to znali. Nije bio problem što je on član te lože njima, nije bio problem što nije sankcionirao kriminal, Borg i drugo, nego je problem što se to otkrilo. Dakle, u ovom društvu je problem kad se otkrije da si član nečega što ne bi smio biti. I to je bio povod direktni za smjenu. Sada će po zakonu gospodin Jelenić postati zamjenik glavnog državnog odvjetnika. Po nama to također nije mjesto na kojem možeš biti ako si član masonske lože. Nevjerojatno je da gospodin Jelenić zapravo ne želi reći član koje udruge je on sada. Dakle, nakon što se razišao sa gospodinom Nikicem Gabrićem, ušao u neku drugu udrugu, on ne želi reći koje udruge je član. Skandalozno. Ne samo da mora reći, on to mora upisati u svoju imovinsku karticu. Mi smo to prijavili
Takav je zakon i inzistirat ćemo da on to upiše. Također, drago mi je evo da je na našu inicijativu i gospodin Vujčić priznao da je član nekih udruga, među ostalim Rotary klubova. Mi osobno smatramo da to nije cijeli popis njegovih članstava, tako da kao što smo vidjeli naši postupci su došli na povjerenstvo, očekujemo da će se otvoriti postupci, da će se provesti što temeljitija provjera, ali opet kažem, znajući kapacitete povjerenstva koji su preslabi da bi se ozbiljno pristupilo sistematskom istraživanju, ne nadamo se previše, ali naša je dužnost da inzistiramo da se ti standardi uvedu i da se zadovolji forma, da se upišu. Vi ste podnosili neke kaznene prijave Državnom odvjetništvu, hoćete li sad to ponovno učiniti? One su odbačene u nekim slučajevima, nakon što evo sad više Dražen Jelinić neće biti to, nego će netko drugi obnašati dužnost. Apsolutno, mi smo te kaznene prijave već ponovno podnijeli. Ja ću samo podsjetiti, dakle, u 3. mjesecu 2018. gospodin Jelinić pristupa Velikom Orijentu, u 4. mjesecu postaje glavni državni odvjetnik. Ako se ne varam, 9.5. izlazi prvi mail iz zone afere Borg, počinje se situacija raspetljavati, počinje se vidjeti koja imena su tu. Naše je mišljenje da je to sve povezano, da je gospodin Jelinić doveden tamo, da upravo ne postupa po članovima društva Borg. Podsjetit ću, neki od njih su masoni, kao što možemo vidjeti po javnosti, recimo gospodin Šavorić, imamo neka saznanja za gospodina Kornića i tako dalje. Vjerujem da će naše istraživanje u narednom vremenu pokazati da je to da nije samo Borg, nego da je to jedan masonski Borg i da će se taj krug na taj način zatvoriti. Podnosili ste kaznene prijave i za Brodosplit, za stanje u tom brodogradilištu. Što je s tim? Što se tiče Brodosplita, mi moramo znati da je Hrvatska banka za obnovu i razvitak banka hrvatske vlade, hrvatske države, da njome upravlja hrvatska vlada. Predsjednik nadzornog odbora je gospodin Zdravko Marić, ministar financija. On je tamo, on je inače i potpredsjednik vlade i sve odluke te banke zapravo su odluke vlade. I sad imamo situaciju ovih dana da imamo lažno porinuće. Evo, dolazi inspekcija HBOR-a koja će potpisati da je brod Polarni kruzer 487 porinut. Kao što vidimo, ovo je snimka od prije 2 dana u 10 sati. Tu su još skele, nema krme, dizalice. On još neće biti porinut mjesecima. Zašto će oni ipak napisati knjigovodstveno da je brod porinut? Zato da bi se mogla dati zadnja rata kredita gospodinu Debeljaku. On taj novac troši nenamjenski, radnici nisu dobili plaće, pišu po društvenim mrežama, pišu nama da su gladni, da ne mogu plaćati kredite. Za ovaj posao koji su radnici napravili, novac je dan još 16. kolovoza. Zašto je nenamjenski potrošen? Kad se brodi porine za nekoliko mjeseci, na njemu još ima godina dana posla. I treba će još nekih 20-25 milijuna eura da se on završi. Od kuda taj dodatni novac, ako je ovo sad zadnja rata koja se daje ovih dana, protuzakonito, protupravno. Dakle, vlada sistematski i nova uprava Hrvatske brodogradnje Jadranbrod sudjeluju u krivotvorenju i davanju novaca podobnim poduzetnicima. To je klijentelizam u Hrvatskoj u praksi. Sve ovo prijavit ćemo, odnosno već smo prijavili nadležnim institucijama i očekujemo od njih adekvatan odgovor. Već duže vrijeme pričate o tome, ali je li bilo neke reakcije i zašto bi oni to nastavili onda kad znaju da ih vi pratite i evo prokazujete javno, kao što kažete? Itekako je bilo reakcije. Dakle, javljeno nam je od strane ljudi koji su bili u USKOK-u na ispitivanju, na davanju svjedočanstava da su postupci u tijeku, da će i ministri i odgovorni ljudi iz Brodosplita i HBOR-a biti ispitani. Mislim, stvari su jasne ko dan. Po članku 258 Kaznenog zakona nezakonito korištenje subvencija je kazneno djelo. Nažalost, dogodit će se ono što se dogodilo u Uljaniku, da će vjerojatno doći do jednog vala uhićenja, a sudbina brodogradilišta bit će neizvjesna. To je jedna sistematska politika koja se provodi, politika devastacije hrvatske brodogradnje. Znači, dešava se ista situacija kao u Uljaniku. Da bi završili sadašnji brod, uzmete pola novca od nekog budućeg. Da bi završili taj budući, pola novca od nekog još tamo dalje. I sada to je neodrživ sustav. To je neodrživ sustav u kojem stradava i kvaliteta i rokovi i jednostavno urušava se cijeli sektor. Tu je isto problem sa obalnim ophodnim brodom. Vlada Zorana Milanovića naručila je 5 brodova obalnih ophodnih za obalnu stražu. Svih 5 je trebalo biti gotovo do 2018. Prvi je tek isporučen prošle godine i to sa cijelim nizom tehničkih nedostataka. Umjesto motora za brod, tamo je motor od bagera, kaže mi struka, nema brzinu, nema dužinu. I sada neki dan ministar Krstičević potpisuje, ugrožavajući nacionalnu sigurnost, da se napravi sad drugi brod, pa valjda i treći brod. Koja je svrha svega toga? Pretpostavljam da će to biti teme s kojima ćete na parlamentarne izbore koji će uskoro, na koji način izlazite na te izbore?
Mi ovog časa radimo na jednoj novoj platformi, završili smo program, uskoro ćemo ga predstaviti javnosti. Naše glavne poruke su poznate, dakle, dosadašnje vlade i HDZ-a i SDP-a su klijentelističke vlade, pogoduju ovakvim ljudima, vjerojatno izvlače i preko tih procesa financiranja javnim novcem nekakav novac u crne fondove da financiraju sebe. Gospodin Bernardić je neki dan rekao u Koprivnici da je smijenjen Zdravko Mršić, da će ga oni vratiti kad ponovno zauzmu vlast. Dakle, unaprijed godinu dana se zna da će njihovi ljudi ponovno zauzeti mjesto umjesto plavih, crveni. Znači, ništa se neće promijeniti na taj način. Hrvatska treba promjene, to znamo svi mi, to nam govore strane institucije, komisija. Ova smiješna borba protiv korupcije, gdje je povjerenstvo koje je dobra institucija, jedna od najboljih, koje treba ljudi, treba novca, treba ojačati alate te institucije, da joj se ne da i još se ide u novi zakon. Deklarativno se govori da će ojačati ovlasti, ja osobno sumnjam. Obično se pod takozvanim jačanjem ovlasti zapravo devastira i razvaljuje ta institucija. Vidjeli smo to na cijelom nizu primjera i u Hrvatskom saboru dok sam sjedio, vidim to i sada. Ali crveni, kako kažete, rastu u anketama, raste im rejting, dok Živom zidu je u konstantnom padu ili stagnaciji, i to je jako nisko, tamo negdje ispod 3%, oko 2%, a bili ste svojedobno druga snaga, čak ste bili pretekli te crvene, kako ih nazivate. Da, mi moramo taj rejting vratiti, mi ćemo taj rejting vratiti, mi znamo koji su problemi našeg društva, znamo i kako te probleme riješiti, napravili smo više i stručnih konferencija, sada smo napravili novi program, mi ćemo to komunicirati u kampanju i vjerujemo kao i uvijek do sada da rezultat neće izostati. Pitanje uvijek te treće opcije, ne ulijeće li vam sad u prostor Miroslav Škoro koji najavlja evo da osniva stranku do kraja mjeseca, a to je još jedan dan preostao, pa je pretpostavka da će to biti sutra? Pa vjerujem da jednim dijelom uzima gospodin Škoro ovog časa protestne birače, međutim on nije vjerodostojan. On je bio saborski zastupnik Ivi Sanaderu. Tako da, to je slično kao slučaj Kujundžić ili Prgomet. Otiđi od HDZ-a, pokupi protestne, prevari ih i onda ih poslije izbora dovedi meni. To smo gledali sa Mostom 2 puta i mislim da hrvatski građani jednostavno ne bi trebali tome vjerovati. Mislite da tu ima neke veze između te osnivačke skupštine stranke Miroslava Škore i ovog drugog bloka u HDZ-u koji se natječe za preuzimanje vlasti? Mislim da ima veze, vjerojatno postoje nekakvi komunikacijski kanali, to se sve zajednički sinkroniziraju potezi, izjave za javnost. To je jednostavno tako funkcionira mehanika politike i naravno da oni očekuju post izbornu koaliciju. Ali Škoro je rekao da nikad ne bi ni s SDP-om ni s HDZ-om. Ne samo da je rekao, nego je potpisao Božo Petrov, pa je to napravio 2 puta. To jednostavno nisu vjerodostojni ljudi i ne treba jednostavno vjerovati. Dobro, a s kim biste vi? I biste li s nekim? Gledajte, ovog časa mi dalje ne vidimo od strane HDZ-a, SDP-a i njihovih takozvanih satelitskih stranaka neko s kim bismo mogli surađivati, jer jednostavno mi bismo tražili borbu protiv korupcije, protiv klijentelizma, a oni to jednostavno ne žele. Oni to samo deklarativno žele, u praksi vidimo povjerenstvo je paralizirano, bilo je paralizirano i za vrijeme gospodina Milanovića, bilo je paralizirano sad ove 3-4 godine Plenkovića, bit će tako i dalje. To je sve isti kadar, zatvoreni krug ljudi koji se poznaju, malo resursa, slabi zakoni i sve ostaje na deklarativnosti, a rezultati su mršavi. I mislim da hrvatski građani to moraju prepoznati. Jednostavno, zemlja se ne može razvijati ako je koruptivna okolina. Ljudi ne žele stvarati, raditi u okruženju u kojem ih netko stalno potkrada i vara. Ili na kriminalan način kao što to čine ove strukture kriminalne ili preko prevelikog opterećenja države preko poreza što je legalno. Recite nam na kraju čiju vi podršku očekujete ovdje, mislim tu na Mislava Kolakušića, bili ste mu pružili podršku na predsjedničkim izborima i od tada je on nestao s lica zemlje. Vidite li se bar u Europskom parlamentu? Apsolutno, mi sjedimo u Europskom parlamentu i u ovom novom sastavu nakon Brexita kad je redoslijed premješten. Dosta toga se sad promijenilo i oko ustroja odbora i tako dalje. U komunikaciji smo, on za sada ne namjerava promijeniti svoju odluku da ne izlazi na parlamentarne izbore. Nadam se da će promijeniti tu odluku. Mislim da može jako puno doprinijeti promjena na hrvatskoj političkoj sceni. Znači još se nadate da bi mogao u vaš vlak? Ja sam u naš vlak. To je jedan zajednički
zajednička potreba za tim promjenama i ima jako puno posla i ima mjesta stvarno za svakoga tko to iskreno želi. Dobro, a u slučaju da on se ne kandidira, da ostane pri toj odluci, očekujete li da bar kaže svojim biračima, ako ih još ima, on je dobio lijep broj glasova, da daju glasove vama? Pa u svakom slučaju, ako on ne bi izašao, ja vjerujem da bi ti birači poduprli nas. To su birači koji su prepoznali nužnost borbe protiv korupcije, koji su prepoznali ljude koji su vjerodostojni u tome što rade i što čine i da će prepoznati nas u tom kontekstu. Mogao sam ja, ne znam, ući u HDZ sa 20 godina, možda bi sad bio gradonačelnik Karlovca ili nešto, ali jednostavno nisam to mogao. Ja ne mogu funkcionirati na takav način. Dobro, gospodine Sinčić, hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Hvala vam na pozivu.